Finalisti uđu u arenu. Dobrodošli finalisti. Iako ste se mnogi osjećali da možete pobijediti i da ste ovdje došli pobijediti, to vam nije pošlo za rukom. Može biti samo jedan pobjednik, a danas ćemo doznati tko će to biti. Tko će biti pobjednik 6. sezone Farme. Za tu pobjedu borit će se Jurica i Saša. Moram priznati da dugo nisam vidio dvojicu ovako dobro, pozitivno nabrijanih muškaraca. Dajte im još jedan pljesak, molim vas. Poštovana gospodo, pred vama je možda dugačak, a možda i kratak put do glavne nagrade. Dozvolite mi da vas uputim kako ćete do nje doći. Dvoboj se sastoji od ukupno 4 faze. Prva faza će biti da složite cijepanice, vidite ih ovdje, složene su između vas dvojice. Te ćete cijepanice slagati u toranj ispod Saša, tebi lijevog, Jurice, tebi desnog zvona. Zadatak je složiti stabilni toranj do pola visine zvona. U slučaju da taj toranj tijekom slaganja doživi urušavanje, morat ćete ga graditi ponovno. Kada se digne do polovice razine zvona, vi ćete zazvoniti zvonom. Ukoliko se toranj nakon vašeg zvona uruši, nemate problema, vi ste odradili svoj zadatak prve faze. Druga faza je, kao što i sami vidite, ovo uže koje visi pred vama. Zadatak će biti popeti se po užetu. Tamo sa lijeve, odnosno desne strane, čeka vas sjekira. Sjekira će vam trebati u nastavku vašega zadatka. Penjete se po užetu, hvatate sjekiru. Možete ju spustiti na pod iste sekunde kada ste ju uhvatili i po užetu se spuštate natrag na tlo. A u sljedećoj fazi, poštovana gospodo, dolazimo do onoga. Radit će muški mišići. Kada ste se po užetu popeli po svoju voljenu sjekiru, krećete na ovaj balvan. Na balvanu vidite bijelu oznaku. Vaš je zadatak sjekirom raseći taj balvan tako da možete skinuti ovaj crveni prsten. Sve jasno? Ova drvena konstrukcija tu je za vašu sigurnost i vi ćete stajati sa nogama iza nje i udarati sjekirom na markaciju. Nakon što uspijete savladati ovaj balvan, a on je velik, ja vjerujem da i vi osjećate strahopoštovanje prema njemu, ali za dobivanje glavne nagrade vrijedi se ovako intenzivno i pomučiti, skinut ćete ovaj prsten sa trupca. Na prstenu se nalazi 5 ključeva. Samo jedan od tih 5 otvara vrata naše kutije. Vidite ju sa vaše Jurica lijeve, odnosno Saša tebi desne strane. Kada jedan od tih 5 ključeva otključa bravu, hvatate se za knjižicu i dižete ju visoko u zrak. Dizanje knjižice u zrak označava da je jedan od vas dvojice osvojio glavnu nagradu 6. sezone Farme. Dragi naši farmeri, da bi vama bilo ugodnije, kada dođete do svoje pozicije, možete se raskomotiti i ne morate, to ostaje na vama. Poštovane dame i gospodo, vi ovdje na galerijama, nakon 12 tjedana Farme, došli smo do onog konačnog, završnog obračuna. Kako bi rekli, final countdown. Naši dragi prijatelji, Saša, Jurica, došli su ovdje, do samoga vrha, da čujem vas, navijačice i navijači. Još ću vas jednom pitati, Saša i Jurica, je li sve jasno i jeste li pripravni za početak? Jasno, spreman. Kristalno jasno. Poštovana gospodo, vrijeme je da krenemo u veličanstveni boj za glavnu nagradu. Počet ćete na zvuk zvona. 3, 4, sad!
Dobro će doći vještine sa farme dok su možemo peći i ostalo. Vidi se iskusna farmerska ruka. Apsolutno, koncentracija je tu ključna. Ipak morate paziti da vaš toranj bude stabilan, kako ne bismo vas morali vraćati. Molim te, Jura! Evo, Jurica je već iskusio što znači nestabilnost temelja. Apsolutno, da. Sa ove strane Saša, čini mi se, za sada malo vodi. Gdje su naši navijači? Bravo, Jurica! Maganica! Dobre, polako, samo polako. Samo polako. Saj šeši, saj polako. Smireno, Jura, molim. Ovakvu igru neki kupuju u trgovinama za društvene igre, a mi ju ove godine imamo na farmi. Možete im baš ovo iskustvo dobro doći. U igranju te iste društvene igre. Ovo što je zazvonilo je bio slučajni kontakt Jurice sa zvonom. Nimalo ne označava njegovo pravo da se počne petati po užetu. Bravo, Jurica! Već se skoro približavaju. Da, tu smo negdje, blizu smo vrha. Ne baš tak polako. Blizu smo vrha, bez brige. Na drugu stranu. Naravno, sada stvari postaju sve kompliciranije i kompliciranije. Tako je. Vidjet ćemo čiji će toranj izdržati i poslati tog određenog finalistu u daljnju etapu natjecanja. Na ovo naše veličanstveno uže gdje nas tek čeka sjekira jedan ozbiljan pravi posao drvosječe, ali za glavnu nagradu vrijedi se tako pomučiti. Tako je, ulog je visok, štedna knjižica mora biti osvojena. Evo je, čeka tamo u epicentru naših pleksiglas posuda. Jurica za sada sjajno slaže, ali Saša je, čini mi se, isto tako i jako dobro ravnoteži. Mislim da je Jurica u problemima. Može? Ne. Makni ruke da vidimo je li stabilno. Molim te, Jurica, lijepo na mjesti, ja treba vratiti dva. Skini dva, treba. Sam na mjesti. Dakle, toranj mora biti stabilan i mora stajati bez tvoje pomoći, Jurica. Kada to postigneš, možemo razgovarati je li dovoljno visok. Dađi balans. Dađi neki balans. Stavi jedno tu na ovu stranu. Možeš li ti tri staviti kako držiš? Nemoj da ti sve pati. Ide, Saša, pada, drži. Gle, ovaj put ide. Strane, pomozimo, ti vidiš od tamo. Skroz. Kako je taj dole? Ga malo ne, to, ne s te strane. Koji? Ovo je skroz dole. Dobro. Daj. Tako. Ok. Pada, Saša, pada, drži ga, pada. Jura, stavi teži na ovu stranu, na svoju desnu stranu stavi teži. Možeš, Jura, daj. Je tako? Nisi, čekaj. Ajme, Jura. Na desnu stranu stavi teži. Dobro, da. Dobro. Ruši se, nije stabilan toranj. Mora stajati sam od sebe, dragi Jurice. Pazi, Saša, padati na to stranu. Taj što si dirao. Izbalanciraj, pogledaj. Baci sve to dole i dobro zaka složiš. Prije nego što zazvonite, morate dignuti obje ruke u zrak. Time ćete pokazati da je vaš toranj stabilan. Sad stavi to gore i to je to. Jel to to? To je to. Jel to to? Ne, još. Ajde sad, lagano. Ajde, Jurica. Imaš tu pa pola, gledaj. Jura, mir, pola. To je to. Saša je zazvonio. Nisi zazvonio, Saša.
Saša mora zazvoniti. Dobio dodatnu snagu.
Saša, još malo pa ćete... Saša, sada kreće testirat koji je ključ ispravan od pet koji se nalaze na ovom. Mislim da ovdje je jako, jako, jako puno stvari riješeno ovog trenutka. Dobri moji farmeri, dozvolite ipak nakon svih ovih čestitki, bit će vremena za čestitanje, da eto, pozovemo do nas ove naše nevjerojatne ljude. Jurice, dođi Jurica. Malo ovdje, molim. Jurice, stavi ruku. Dečki, obojica ste pobjednici. Saša je ipak malo bio brži, malo bio bolji. Jura, kako se osjećaš? Ma super se osjećam, evo, stvarno, sad se zasluženo pobjedio. Podrška od ovih ljudi mi je nevjerojatna bila, tako da ne znam šta reći. Hvala vam ekipa svima, hvala što smo... Yes. A sada, čovjek koji je pokazao sve što je mogao večeras, ne samo da slaže cijepanice, vere se po konop i sjekirom radi kao Stradivari gudalom na violini. Digni još jednom visoko, Saša! Ovo je pobjednik 6. sezone Farme! Sale, 13 tjedana isplatilo se, došao si do kraja. I izborio si ovo. Hvala lijepo, još jedan put. Dragi Saša, pročitaj točno koliko trenutno dukata ima na vašoj knjižici. 488 dukata. Što bi značilo 488 dukata je koliko? Pomoći ćemo ti. 488 000 kuna! Ja to ne bi bacala tako okolo. Ne znam šta bi rekao, stvarno. Ovo je finalni tijan kako je krenuo. Prvu pobjedu dolje na poligonu sam posvetio Anici. Drugu sam posvetio Editi. Treći sam bio posvetio sebi, a ovo je bilo na večeras bila najbitnija za moga sina. Bravo. Tako da evo, jako sam ponosan na sebe. Da sam to neko svoje obećanje ispunio, jako sam sretan. Dakle, ova tvoja pobjeda je zapravo rezultat energije i svega što su ti davali ljudi oko tebe. Tako je, da. Da dođeš do tuda. Za ove dvije sure stvarno ne bi mogao doći do tuda gdje sam. Bila sam mi najveća potpora ovdje, dizala sam mi kad mi je bilo teško. Stvarno se od početka držimo. Evo, jako sam ponosan na nas troje. I na nas. I masaža večeras. Još ćemo jednom, eto, našem pobjedniku ove 6. sezone Farme u ruke dati štednju knjižicu. Nakon svih ovih tjedana, Saša je pobjednik. On će kući ponijeti ovo i vjerujem, znati to potrošiti u društvu ljudi koji ga vole. Pljesak za našeg pobjednika. Hvala lijepo, ljudi. Hvala lijepo. Saša, ima još jedna stvar. Dakle, krenut ćeš na farmu i tamo će te dočekati vaš i naš mentor Joža. Tako morate je. Ipak predati ključeve mjesta gdje ste živjeli 13 tjedana. Molim te, obuci svoju majicu. Dozvolite, molim vas, gospodina.
A, gospodina pobjednika. Evo, ja ću predržati knjižicu. Ti se pripremi. Naravno da mi je žao jednostavno, nadomak ruke pola miliona kuna, što je stvarno ogromna cifra, ali opet s druge strane se izvanredno osjećam. Znam da me od sada čeka blistavi put vani. Ovo iskustvo me jako puno toga naučilo. Drago mi da sam upoznao sve ove ljude. Drago mi je zbog Saše jednostavno. Ja sam se suprotstavio jednostavno najjače što sam mogao, najbolje što sam znao, bio sam skoncentriran i sve. Jednostavno bio je bolji i takav je dan bio, jednostavno nije išlo. To je to. U životu sam imao uspona i padova. Većinom su to bili padovi. Iza mene je 13 tjedana borbe. Sada sam pobjednik. Jedno pogled u svom životu sam zatvorio i sada otvaram novo. Sada se više nikome ne moram dokazivati. U dobru i zlu sam naučio da uvijek dobar čovjek pobjeđuje, kao što se sada desilo. Druga je pojela pohlepa, a ja nisam bio toliko pohlepan. Trud i rad se isplati. Veći ponos, nijedna majka to ne može osjetiti i proživiti što sam ja danas doživjela i proživjela. Odgojila sam čovjeka da mogu biti na njega ponosna cijeli život dok sam živa. Nisam uopće sumnjala u njega. Bio si odličan, bio si na farmi pravi, a dobro, si ovdje pokazao sve. Vidi se da si šumski čovjek. Izplatio se rad. Ali ja bih htio s tobom da zaključam ovu farmu i da... Draga volje. Mi daš ključ da idem ja doma, a ti sebi doma. Idemo, prijatelj. Ajmo. Da i to završimo. Da i ta epizoda završi. Tako je. Ti to zaključaj. Kako Bog zapovijeda. Izvoliš još ovaj ključ. Čuvaj. Ja sam ti ga dal, da ga čuvam i dalje, a? Za iduću još par. Još samo po zvonu beknuti. Onak. Kako smo zvonili, to je to. To je to. Nakon ove avanture u životu ću malo više razmišljati šta radim i kako radim i sve svoje slobodno vrijeme ću posvetiti svome sinu. Pokazao sam da dobrota pobjeđuje i sada zna moj sin da mu je otac dobar čovjek. Gospodo, svaka vam čast. Bravo ljudima. Bravo je, dječi. Bravo. Nije te mogli slušati.